Ovo su učenici drugog razreda osnovne škole Kozala i danas su turisti u vlastitom gradu. Otkrivaju najšareniji dio rijeke s naglaskom na onaj plavi dio tržnice. Gdje god pogledate vidjet ćete da suša ukrasi ribe, tako da nema greške, znamo gdje smo. I tu ovim košarama su ribe i sve znamo koja je riba i koliko košta i gdje je ulovljena. Oduševljenje viđenim najmlađih turista nije izostalo. Sad sam bio u ribarnici, unutra su ribe i uglavnom su ribe. Po čemu je ova ribarnica posebna? Po hobotnicama. Što si ti naučio u ovoj ribarnici? Da ima puno riba i nisam prije znao da je gore hobotnica, a sad sam to naučio, prije nisam znao. Kako ti se sviđa ovako kad je pogledaš? Pa lijepo, predivna je. Vidi se da je ribarnica, ima unutra su ribe, na zidovima su isto tako hobotnice, škampovi, ribe. I kako ti se sviđa ovako kad je pogledaš? Pa lijepo je. Yeah. Baš kao palača. I upravo je Leila sažela sve ono što su turisti i posjetitelji zapažali. Kao prvo, zgrada je sama po sebi fascinantna. Ono što je rekao Monty Pythonovac Michael Palin kada je posjetio rijeku, rekao ovo je katedrala ribe zbog ukrasa i dekoracija. I na kraju krajeva ta friška riba koja se dolje prodaje, gdje zapravo ti naši posjetitelji mogu vidjeti koja je riba, gdje je ulovljena, kad je ulovljena. A u ljepotu katedrale ribe ulovio se i austrijski gastronovinar, svjedoči nam Sandra. Sandra, ja sam obišao sve ribarnice na Mediteranu, ali ova me oduševila i predložit ću, odnosno preporučit ću našim čitateljima da na putu iz Dalmacije, kad se vraćaju iz godišnjeg, stanu u rijeku, na ribarnicu, kupe ribu, jer Austrija je blizu i istu večer zapravo mogu frišku jadransku ribu imati u Austriji u svojim domovima. Riječki arhitekt Carlo Pergoli glavni je tvorac današnje ribarnice. Riječka ribarnica oduvijek je bila mjesto okupljanja brojnih Riječana, no odnedavno njenu iznimnu turističku vrijednost prepoznala je najveća web platforma za ocjenjivanje turističkih znamenitosti. I tako malo po malo riječka ribarnica postala je nezaobilazno mjesto turističkih posjeta. Sagrađena je 1916. već je tada imala električnu energiju i posebno taj jedan secesijski stil kod ornamenti, znači sve ono što ta zgrada i iznutra i izvana jest. Stigla je potvrda na TripAdvisoru, visokih 4 od 5 zvjezdica. S 5, a ne s 4 zvjezdice, obećali su nam ocijenit će je Roman i Anastazija. One of the famous places and one was, so every of tourists should meet this place. And buy fish. We just didn't have time to look on architecture, but it's nice. Sve navedeno već godinama znaju vrijedne prodavačice koje gotovo 365 dana na godinu nude svježu, doslovno živu ribu. Predivno je i slika i ovo su pofarbali, predivno je, mislim, lijepo izgleda. Još da nam uklone ove štangle, bilo bi dobro. Što turisti kažu? A da im se jako sviđa. Da im se jako sviđa i često obilaze ribarnicu. Čak i kupe neki. Meni je predivno. To je stara, to je zaštićena spomenik i to. Meni je divno ovdje. Lijepo, uredno, čisto, da malo bolje očiste bilo bi bolje, ali dobro. E što ih toliko oduševljava, turiste, prema vašem mišljenju? Pa mislim, kompletan ambijent. Jer vi stara zgrada i tako da. I mi. I naša riba, ja mislim, od našeg mora. Hvala dragome Bogu i naši nadležni koji su shvatili da se nešto treba i desiti na ovoj ribarnici, pa su počeli sređivati. Evo, zahvaljujemo im na tome. S obzirom da smo najstarija ribarnica u Europi, trebali bi to svi znati cijeniti, jer tako. I kako to bude? Obično kad nam netko sa strane ukaže na vrijednost i ljepote koje imamo, možda zastanemo i koji put podignemo glavu, koji metar više. Kad je ribarnica u pitanju, isplatit će se.